Pa tek prosto mom učitelju pokazaše jezik između zubi. Od strašnice načiniše trublju. I odoše. U osmom smo krugu paklenih kazan. Svevišnja mudrosti, koliko li je tvoje umijeće koje ističeš na nebu, na zemlji i u zlome paklu. A kako pravedno tvoje svevišnjost dijeli kazne i nagrade. Ugledah tu strance sivo kamenito tlo, puno jama jednakih. I svake jame virilo par noga jednog mučenika, sve ostalo bilo je unutra. Svakoga noge bijahu upaljene, tako da su poredi čega strašno trzali gležnjevima, kako bi raskinali užeta od vrbova šinja. Zbor žalosti licemjera. Otkoli je onaj učitelju koji se muči plaćući više od ostalih drugova, a crveni ga plamen liži? Saznaćeš od njega samoga tvoje što je skrivio. Tko si da si? Ti koji si strmoglavce zabijen kao kolac. Što hoćeš od mene? Kad ti je toliko stalo da saznaš ko sam, pa si radi toga sišao niz obalu. Znaj da sam bio zaodjeven velikim papinskim plaštem. Da sam gore i metak, a on je sebe u torbu stupao. Pod mojom subarom zavučeni drugi, koji su prije mene trgovali sa svetim stvarima. A ona moj čudoljenja je do pasti kad dođe onaj za koga tebe smatram. Papa Bonifacije! A da mi reci sada, koliko je blaga zahtijevao naš gospod od svetoga Petra prije no predade ključeve njegovoj vlasti? Pa nije zahtijevao drugo, no slijedi me. Niti je Petar, niti su drugi prije njega zahtijevali ni srebra ni zlata kad ih zabraše. Zato ostani ovdje, jer si dobro kažnjen i dobro čuvaj svoj stečeni novac. A da mi sada ne brani poštivanje što ga imam pravi previšnjih ključeva koji si ih držao u pečetnu svijetu i uslužio bih se oštrim riječima, jer vaša lakomost truje sav svijet, gaseći dobre, a uzdižući opake. Vi, pastiri ugleda evanđelja, načinili ste si Boga od srebra i zlata. A koja je razlika između pogana i vas ta? Da se oni jednom krivom Bogu mole, a vi stotinama, svakom dukatu. Konstantine, koliko li je zala izišlo ne iz tvoj preobraćenja, nego od onog miraza što ga od tebe primi prvi bogati otac, papa! I dok sam pjevao ovu popjevku, ona je strašno trsao nogama, bilo da ga je grizla srčba, bilo savjest. Čineše se da su se mojem učitelju milili moje riječi, tako je zadovoljnih usnica, neprestan se slušao. Istinit mi govor. Onda me obuhvatio bijema rukama i pridigavši me, odnese me na jedan kreben, tako hrabav i strm, da bi kozama bio mučan put. Ovdje mi se otvori nova dolina. Na dušecima sjedeći ili pod perinama ležeći, ne dovine se nitko slavi.
a onomu tko bez nje svoj život potroši, taj za sobom ostavlja toliko traga koliko dim u zraku ili pjenja u vodi. Stoga svladaj nemoć onim poletnim duhom koji vazda pobjedi vodi, ako ga ne spriječi tijelo svojom težinom. Hajdemo sada, jer sam čil i odvažan. Pođu smo dalje, moj učitelj i ja. Tako strmo mi tekom vam hridi. Strmio je od dosadašnje. U blizini smo krajnjeg sunovrata prokletih duša. Sinko moj, ono najgore u svim ovim pakostima koje si svjedočio i koje zaslužuju kaznu neba, jeste nepravda. Je li to urođeni grijeh ljudstva? Ili je to čovjekovo ponašanje zvijeri? Tužno je kada čovjek uništava one veze koje priroda ljubavi stvara. A najpogubnije je kada oni koji svetost moraju pokazivati, tu svetost poništavaju, ponižavaju, okaljavaju. Zato se gnjezde u osmom krugu oni koji takove grijehe okaljavaju. Pohlepni, podmitljivi i podkupljivi. Ovo je kavez za ljudsko zvjerstvo. Vidio si sve vrste nasilja. Sila se može nanositi Bogu, drugima, bližnjima i njihovu imetku. Silom se zadaje bližnjem u smrti bolne rane, a njegovu se imetku škodi rušenjem, paležom i srdovodnim uguljenjem. Čovjek može biti nasilna ruke i protiv sebe. Zato mora da se lukava kaj koji voli sebe, ali bez samovoljstva vašem svijetu. Može se sila nanijeti božanstvu, mjerkajući ga u srcu, kunući ga, te prezirući prirodu njegove dobrote. Varajući ga, varamo sebe. Zato najduže i najteže, skoro na vijeke vjekova, ginu izdajice, ali i oni koji sebe Bogom smatraju i koji sebi takovima sve zapravo uzimaju. Oni čame i čemere u najmanjem devetom krugu, gdje je središte materijalnog svemira i vjer. Lucifer, sjedi. Revis prodeunt inferni. Zastave paklenu kralja stoje pred nama. Kako je nekako zanimljiva i zavodljiva ova jama. Nema stihova dovoljno moćnih i sočnih koji bi joj pristajali. Dobro pripazimo da ne bismo ovdje predugo ostajali. Eno ga, stoluje ustaša protiv stvoritelja. Gadne li mu sve tri glave. Ma je ono plače. A iz očiju mu slina curi i razljeva se po jami. Oprezan budi, sinko! Onim krilima šišmiša gdje što on mami. Ne smijemo dugo ostati, ovo je žalosno žabokrečin. Svi se krugovi i rubovi pakla temelje na ovoj središnjoj pećini. Ovaj deveti krug kao da je od blistavog stakla. Ne, smrzava on konačnu ručavu pakla. Na oštri oprez i smanj doživljaja. Da jezik nije tako jadan, sad bi bolje istisnuo sok iz mog zamišljaja. Ovdje je isto, ali ljepše nego u mom rodnom gradu. Mm-hmm. Ne puštaj korijenje u ovom čemeru i jadu. Tu obitavaju sijači sablazni i razgola. U grudima mi više nema težine i bola i kao da oko mene više nema lanaca tuge. Ne zaboravi da si u raljama devete zle jaruge. Da se sjate svi oni zakače i od zakače i kuda. Od svakog mača, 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 svi oni bili bi ništa sprem ovih trulih trupala. Nije ona bez ruku u oči upala, dok diže batrljike u zrak krvje i mrljali glice i grudi. Kako te pogledom žnere, kako se usudi, kaže ti opreza budi. Bivši ljudi, a one rasvjećeno lice od brade do kike. Skreni pogled za te opasne slike. Ovdje je opasnije nego u šumi u doba noćnog ljudi. Ovo me grlo probušeno. A nos posjećen do obrve, na glavi mu samo jedno uho.
zapali bosi. A ovo iz očiju cure, crvi, a ova na rukama utrobu nosi. Žene su muškarci, muškarci su žene. Da. Zašto ti pogled tako pilji u ove osakačene sjene? Ako ne paziš, i ti će sjena postati. Moje su oči opijene. Želim ovdje ostati. Da. Ovdje zaleđeno meso postaješ. Čovječe Boži, zašto staješ i zaostaješ? Sad već srdit postaje. Da me poznaješ, znao bih da ostajem. Što guncaš, vremena nam još malo ostalo. Ovdje je vrijeme, zlo ne vrijeme postalo. Došli smo samo da zastanemo. Ne! Vrijeme je da se zastane. Vrijeme je da se sa samim sobom zastaneš. Vrijeme je da u limbu, bez nade za moje spasenje, nestaneš. Ali ti si živ. I zato sam kriv. I zato mi je ovdje mjesto. Samo u Prijegoru se ljudi ogreše često. Ti si živ, Miši. Ti si mrtav. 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 Pakao po koljenima piši. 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 Probudi se. Ti ludiš. Ne razbijaj o razbijao. Ne razbijaj o putalo pravo. Što mi nudiš? Slava, slava, tebi u dubini, zavis, zavis, gore na nizini. Slavimo te, hvalimo te, klanjamo se tebi, radosnik od Lucifera, zovemo te sebi. I gore te čeka slava, ali slava tvoga dijela, i gore te čekaju oborike i hvala. Gore ćete prograti. Nećete razumijeti. Budalom staćete. Budale. Znam. Ovdje ćeš biti sam. Moje je pravo da dušu za slavu dam. Znam. Ali ovdje su temelji cijelog riječnog svijeta. Prokleta sunce. Prokleta ljeta. Ovdje zima zlima zim zelenim cvijeta. U tišini zime je zaleđena buka. Ne zaboravi puta našeg kružnoga. Ne zaboravi muka. Ne zaboravi sebe. Vergilije, mučitelju. Šta? Ko te jebe? Napuši mi se mog pjesničkog kurca, nabijem tebe i sva tvoja sranja. Gore te čekaju život, pjesmene napisane, svjetlo zdanja. Iz tebe sada ne govoriš ti. Ma napušite mi se kurca, svi! Ovo je pravi početak moje priče. Misli na svoju Beatrice, ne daj mrazu da ti dušu mrvi. Beatrice je mrtva i žderuje crvi. Popišat ću joj se na gle. Možeš biti sloboda, ne budi rob. Zašto da Lucifera ludilom oslužuješ? Jer ti to zaslužuješ. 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 Brini o sebi. Vergilije, pičko, odjebi. Beatrice me posla tebe. Ja to njoj pjesništu dugujem. Jer ja to zaslužujem. Ha, ha, ha. Da, da, da. Bla, bla, bla! Lucifero, odstupi! Kako su ljudi! A napose pjesnici! Glupi! Patetiko mi punjena glava! Poezija je lijep profizala! Poezija je zdrava! Zdrava je samo slava! Slava! Slava je demon koji se budi dok savjest spava. Sva slava samo njega spada. Hoću slavu ovdje i sada! To, maco, to! Sva slava tebi pripada! Vergilije, pičko, antička! Rekli smo ti... Odjebi! Brini o sebi! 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 Ove su duše mrtve! Ove su duše žrtve! Koga? Okrutnoga Boga! Boga koji nam se osvećuje, Boga koji nas kažnjava, Boga koji nam ni u jebenom grobu ne da mira. Boga koji je izvor duše naše.
duša bira. Kurcu mome duša svira. Boga mi na svojim zakonima udavi. Bez slobodne volje ne bi bilo ni ljubavi. Ne bi bilo ni pjesništva svoj. Ma pusti ga u pičku materinu. Ti si Bog. Poslušaj mene, svoga druga. Ti si Bog, a ja sam tvoj sluga. Nisi, budi svjesna položaja svog. Ja sam Bog. Nisi Bog, da si Bog. Beatrice bi uz tebe bilo. Nju mi ote smrtna sila. Njezin je duh u raju živ. Je nema. Nema! Nema, a on je kriv! Vrati mi se, ja te molim. Ja nju volim. Opalim te, golim! Do te zvijezde.